Znači, dakle, pa svi znamo što nas čeka, tako da su maksimalno sresređeni na tu stvarno najbitniju utakmicu ove godine. Sve je odlično, radi se mnogo veće pakleno, zadovoljni smo uslovima za trening, sve o svemu sada potiče sve u najboljem redu bez povreda što najbitnije. Očekujemo kako je naša posljednja provjera pred utakmicom sa Hrvatskom, reprezentacija drugih zemalja, reprezentacija, probat ćemo da uigramo te posljednje tehničke varijante pred utakmicom sa Hrvatskom i naravno od velikog značaja gdje moramo da pokažemo u kojoj smo fazi i dobro smo stigli i šta smo uradili sad. A kao i svi dajem blagu prednost Hrvaticama, ekipa koja već godinama na okupu, i naravno se nadamo potajno iščekujemo pobjedu, a od presudne važnosti prvi meč u Varaždinu i kolika će biti gol razlika, odnosno kakav će rezultat biti tu i sa kakvim ćemo najbolje plusom vratiti sa Srbijom.